Evo, večera smo se ovdje okupili s obzirom da započinju probe za predstavu Epulon koja će se u petak 13. nakon 19 sati u sklopu Dana Antike izvesti na ovom prekrasnom arheološkom lokalitetu u Nezakciji. Cijeli ovaj event je nastao u suradnji točno na inicijativu turističke zajednice grada Pule i Arheološkog muzeja Istre koji su pozvali nas, dakle turističku zajednicu općine Ližnjan i općinu Ližnjana na suradnju te smo se uključili u Dane Antike. Režiju i adaptaciju teksta potpisuje Petra Blašković, a što se tiče glumaca, evo ovdje mogu reći slobodno, jedna fina krema glumaca, dakle to su velikani HNK iz Rijeke, Osijeka i Splita. Što se tiče asistencije, evo veliko hvala Kristini Mihovilić, savjetnici iz Arheološkog muzeja Istre, koja nam je pomogla i uputila nas kako ispravno opremiti te punktove koje će svi posjetitelji imati prilike vidjeti u prvom dijelu eventa. Dakle, prvi dio eventa sastoji se od razgledavanja lokaliteta gdje će svi moći upoznati se sa histrima, dakle kako su oni zapravo nekad se nosili, znači sa njihovom odjećom. Odjeću je izradila kostimografkinja Marina Sršen, koja inače sa Elicom Miljeska radila kostime za izložbu Histri u Istri koja se bila odvijala u Svetim srcima. Osim odjeće, moći će kušati hranu za kakvu se misle da su oni zapravo spravljali. Moći će upoznati ratnike, njihove ratne taktike. Osim histarskih ratnika, moći će se interesirati i upoznati taktike rimskih vojnika s obzirom da će ovdje biti rimski tabor. Upoznati će božanstva te privredu, dakle način na koji su isto oni poslovali i čime su se bavili. Ono što je zanimljivo, to je da u cijelom ovom spektaklu zapravo će se održati kao ta jedna konačnica borba, bitka između Rimljana i Histra, dakle tu će se uprizoriti taj pad Epulona, a u tome sudjeluju gladijatori iz gladijatorske škole spektakla Gladiatorija. Sa time smo zapravo započeli jednu lijepu suradnju sa kvalitetnim udrugama, institucijama i ovim putem pozivam sve da se u petak 13. pridruže nama na Nezakciju s početkom od 19 sati i upoznaju histre, dakle one po kojima ovaj naš prekrasan poluotok i dan danas nosi ime.